Dobro večer, poštovani gledatelji, vrijeme za još jedne kronike Velike Gorice. Ostanite s nama do kraja, evo što donosimo. Počast gradu heroju povodom 26. obljetnice pada Vukovara na upečatljiv način odali su umjetnici Vlatka Bauer, Stjepan Kosi i Josip Benjak. Organizirali su izložbu na kojoj su izložili slike i umjetnine s motivima vodotornja, vučedolske golubice, raspela, patnje i bola. U izložbenom prostoru Pučkog otvorenog učilišta u ponedjeljak je otvorena izložba Pad Vukovara. Riječ je o izložbi troje umjetnika koji su svoja djela izradili i oslikali u sjećanje na stradanje grada heroja, Vukovara. Pa je su rađene s dušom i pokušao sam se, mada teško, vratiti u prošlost i shvatiti, pogledati onu patnju koju su ljudi osjećali. Ko nije bio u ratu, ko nije prošao to, ja mislim da ni ne može to naslikati. Inspiraciju za svoje umjetničke radove autori su pronašli u vodotornju, raspelu, običnim ljudima, golubici, patnji, bolu. Posvetiti jednu dužnu pažnju jednom gradu koji je toliko propatio ime Hrvatske, mi mu nikad nećemo ostati dužni, zato ćemo ga se uvijek sjećati i slaviti tu divnu pobjedu hrvatskog naroda nad ljudima koji nisu znali cijeniti ljudsku slobodu, ljudsku pravednost i ljudsku istinu. Benjak svu patnju i cijenu koju je Vukovar platio u ratu prikazuje tehnikom ulja na platnu. To je prikaz boli, patnje, stradanja našeg Vukovara, logoraša i ljudi koji su prošli kalvariju. Recimo prikaz slike koja se nalazi iza mene, gdje se vidi zbjeg ljudi iz srušenog Vukovara, kolone, u stvari predstavlja krik pomoći koji nije u ono vrijeme došao iz Europe. Neki koji mogu protumačiti kao da su to mrtve duše koje prolaze, međutim, moje objašnjenje je da je to vapaj pomoći u to doba. Umjetnica koja je u 11 godina imala više od 30 samostalnih te mnogo skupnih izložbi je Vukovarka Vlatka Bauer, članica likovne udruge Velika Gorica. Ovom izložbom osuđuje rat i stradanje nevinih ljudi, a to prikazuje tehnikama ulje na staklu i mozaika od pijeska. Tehnika je, kao što vidite, ulje na staklu. Staklo je izradio gospodin Kos, ja sam ga oslikala, a malo dalje možete vidjeti mozaiku od pijeska, svetoga Bonu, Mariju od hrasta. Sveti Bono je naime bio zaštitnik Vukovara, kojeg su 1991. razdjeli u zrak. Od njega je ostala samo, ostale lijeva i desna šaka i kosti podlaktice koje su spojene sa žicom i napravila sam ga da se zapravo ne zaboravi onakav Sveti Bono kao što je izgledao. Tehniku fuzije na staklu, odnosno termičku obradu stakla, koristio je Stjepan Kos. Njegove radove oslikala je Vlatka. Pa meni moji radovi su manje više svi, tako rekuć, podjednako dragi, ali mi je posebno drag, recimo, Dunav, slomljeno drvo, raspelo, ptice. Kos ima još mnogo ideja za svoje radove, a objasnio je i zašto voli upravo ovu tehniku. Ja nisam učeni umjetnik, iskreno rečeno, i uopće nisam umjetnik. Ja sam čovjek od struke, čovjek od zanata, drugim riječima ja sam zanatlija. Ali moj zanat je zanat brušenje stakla i rezanje stakla. Iako su umjetnici svoja djela izrađivali i oslikavali različitim tehnikama, poruka je jednaka. Generalno gledajući, sva trojica umjetnika tematski su naravno isti. Tematika je posvećena gradu Vukovaru. Međutim, stilistički gledajući materijale, upotreba materijala je sasvim različita. Pazite, tehnike nisu bitne, bitna je istina. Bitna je poruka. I poruka gradu Vukovaru. To je srž i suština uopće ove izložbe. Izložba gradu heroju privukla je 200-tinjak velikogoričana, koji nisu krili oduševljenje. Za sve zainteresirane izložba je otvorena do 3. prosinca, a ulaz je besplatan.
u Hrvatskoj 350 tisuća oboljelih od šećerne bolesti, no strahuje se da je ta brojka mnogo veća, jer većina ljudi živi s dijabetesom godinama, prije nego li otkrije da od njega doista i boluje. Predavanje Dijabetes je bolest od glave do pete u Pučkom otvorenom učilištu organizirala je udruga VG Dijabetičar kako bi upozorila na važnost preventivnog djelovanja i redovite kontrole razine šećera u krvi. Kako živjeti s dijabetesom, mnogi oboljeli konstantno uče. No, bitno je djelovati na vrijeme, ne samo kada je dijabetes u pitanju već i pretilost, zbog koje se najčešće razvijaju druge bolesti, među kojima je i šećerna. Ono što je bitno, da danas imamo pandemiju pretilosti. Pretilost dovodi do pandemije predijabetesa, metaboličkog sindroma koji uključuje i hipertenziju i povećanu masu tjelesnu i niz drugih metaboličkih poremećaja koje dovode do teške endotelne disfunkcije, znači oštećenja žila. Ukoliko uspijemo djelovati na prevenciju predijabetesa, smanjit ćemo broj pacijenata i adekvatno ih znati zbrinuti prije nego što dođe do razvoja komplikacija. A upravo te komplikacije znaju biti kobne. Pacijenti gube vid, stopala, a ponekad i cijeli udovi moraju biti amputirani. Zato treba na vrijeme reagirati i čuvati svoje zdravlje pravilnom prehranom, svakodnevnim vježbanjem i redovitom kontrolom razine šećera u krvi. Zahvaljujući udruzi VG Dijabetičar, svakog petka na Trgu Kralja Tomislava 2 od 10 do 12 sati građani dolaze na besplatno mjerenje šećera u krvi i krvnog tlaka kako bi doznali jesu li i oni jedni od oboljelih. Mi kad otkrijemo ljude sa visokim povišenim šećerom, mi im dajemo naše letke, uputimo ih kod njihovih doktora opće prakse i oni ih dalje upućuju na Vuk Vrhove, znači na obradu. I tako se otkrije, to je sve premalo za Veliku Goricu, ali otkrije se godišnje, ajmo reći, 50-ak ljudi. U Hrvatskoj je 350 tisuća oboljelih od šećerne bolesti, no strahuje se da je ta brojka mnogo veća, jer većina ljudi živi s dijabetesom godinama prije nego li otkriju da od njega doista i boluju. Jer problem dijabetesa je u tome da zapravo vrlo često tip 2 šećerne bolesti se prekasno prepozna i prva manifestacija bude sa hitnim stanjem, nekakva upala, infarkt, moždani udar, a pacijent već ima 5 do 10 godina ranije šećernu bolest koja nije prepoznata i nije osviještena i zapravo adekvatna terapija je prekasno dana. Ova bolest sve češće zahvaća i djecu, zato je od presudne važnosti učiti ih od najranije dobi da je svakodnevno bavljanje fizičkim aktivnostima bitno za njihovo zdravlje. Naša zemlja još ima izvanrednu zdravstvenu uslugu i još uvijek imamo adekvatan standard u odnosu na niz drugih zemalja koje su u razvoju, koji se isto susreću sa problemom pretilosti. Upravo ne samo zbog samo povećane tjelesne mase i unosa energije, već zbog premalo korištenja fizičke aktivnosti, što treba zapravo započeti od dječje dobi, od vrtića, znači u predškolskoj dobi trebate jedne, kako bi rekla, navike fizičke aktivnosti, vježbanja, uvesti u redovno zbrinjavanje i zapravo u način života naše populacije. O važnosti svakodnevne fizičke aktivnosti na predavanju je govorio i viši fizioterapeut Bojan Vujošević. Sve treba biti nekako dozirano, znači vrlo bitno je raditi vježbe cirkulacije, znači gdje se pospješuje cirkulacija, bolja prokrvljenost, pogotovo u ovim udaljenim dijelovima ekstremiteta stopalo, da se spriječe te rane, razne infekcije, adekvatna obuća, ali sve mora biti nekako dozirano s obzirom na dob, odnosno o problemima koje pacijent, odnosno bolesnik ima. Udruga VG Dijabetičar ima oko 100 članova. Kako bi pomogli svojim sugrađanima, redovito sudjeluju na raznim događajima na kojima besplatno mjere razinu šećera u krvi te tlak. Godišnje tako naprave i do 5000 mjerenja. Dobrovoljni darivatelji krvi obilježili su svoj dan. Gradsko društvo Crvenog križa Velika Gorica i ove godine organiziralo je proslavu na kojoj su velikogoričkim humanitarcima podijeljena priznanja. Ove srijede darivatelji krvi iz Velike Gorice i okolice okupili su se u restoranu Feniks kako bi proslavili Dan dobrovoljnih darivatelja krvi, koji se obilježava 25. listopada. Bila je to prilika da se velikogoričkim humanitarcima podijele priznanja za njihova nesebična djela. Tradicionalno već svake godine skoro 300 darivatelja na ovoj proslavi. Zapravo je to prilika da se zahvalimo darivateljima i da jubilarcima, to jest onima koji su ove godine stekli priznanje za 10, 20, 30, 40, 50, 75, 100 i više darivanja krvi, uručimo priznanja.
to bude zapravo i prilika za ovo okupljanje i ovu lijepu proslavu i zapravo zahvala tim humanim i plemenitim ljudima. Darivatelji krvi su anonimni, te osobe koje primaju krv nikada ne upoznaju osobu koja im je spasila život. Ove godine smo doveli našu volonterku Ivanu Kraus koja ima transplantirani bubreg, tako da im je i ona čestitala i ona je, to je bila prilika i njoj da im čestita, a oni su zapravo u njihovim očima se osvijestila tko su ti ljudi koji prime njihovu krv i za čiji život i zdravlje su oni zaslužni. Jadran Koračić, koji već 25 godina živi u Velikoj Gorici, krv je darovao 334 puta. Najvjerojatnije je rekorder u cijeloj Hrvatskoj. Prvi puta ovo humano djelo učinio je s 18 godina u gimnaziji. Ja sam dao 90 puta takozvanim klasičnim načinom krv, a ostalo je bilo na staničnom separatoru. To je stroj koji na kojem se u prosjeku mora biti pripojen jednom sati 10, sati 20, a s obzirom da ja imam vjerojatno jednu od najkvalitetnijih krvi u Hrvatskoj, moje davanje traje samo 50 minuta. Darivanje krvi za njega navika je bez koje ne može zamisliti život. Samo taj saznanje da ste nekomu spasili život je jako lijepi osjećaj. I to svi davaoci koji su više puta dali krv, to vam naprosto uđe, kako se veli, ono u naviku i naprosto ako ne dete krv, onda ste nesretni. Ja sam na proljeće bio na jednoj operaciji, bio sam morao pauzirati 6 mjeseci i jedva sam dočekao jesen da mogu ponovo početi davati krv. Darivanje krvi u Velikoj Gorici organizira se 2 do 3 puta mjesečno i svakoj akciji pridruže se novi humanitarci. Jer morate znati da je krv lijek koji još uvijek nijedna farmaceutska industrija ne može proizvesti. Tako da su oni heroji i kad jednom samo daju i kad daju 101. U Gorici je registrirano oko 4000 dobrovoljnih darivatelja, a svake godine prikupi se preko 3000 doza. Postati dobrotvorni darivatelj krvi nikada nije kasno. Ako ste zdravi i imate sve predispozicije za to, odazovite se barem jedanput i nekome spasite život, kao što su neki to učinili stotinama puta. Muškarci to mogu učiniti 4, a žene 3 puta godišnje. Udruga osoba s invaliditetom Suncokret Velika Gorica proslavila je 20 godina djelovanja. Članovi udruge i njihove obitelji te gosti okupili su se kako bi se prisjetili početka nastanka udruge, ali i upozorili na probleme koje još treba riješiti. Iako je udruga Suncokret aktivna u Velikoj Gorici već 2 desetljeća, osobe s invaliditetom često nailaze na prepreke i neprihvaćanje u društvu. No ono što njima treba je pravo na jednake mogućnosti. Prva stvar na koju bi ja skrenula pozornost je to što je naša lokalna zajednica dosta konzervativna, znači treba raditi na senzibilizaciji javnosti, da osobe s invaliditetom su ravnopravni članovi društva, da ih ne treba stigmatizirati, da ih ne treba degradirati. Ono na što roditelji osoba s invaliditetom upozoravaju od samih početaka od kako su se okupili u udruzi je potreba za izgradnjom doma za starije i nemoćne. Jednom kada roditelji uđu u godine kada se više ne mogu skrbiti sami za sebe, a kamoli za svoju invalidnu djecu, javlja se niz problema. Mi imamo razne privatne domove za osobe koje se ne mogu skrbiti, osobito o nemoćnima. Međutim, ovo što se tiče ovakve skrbi nema. Znači tu nije potrebno samo njega, tu je potrebno nekakav multidisciplinarni pristup kao što je nekakva radna terapija, nekakva fizikalna terapija. Budućnost osoba s invaliditetom nakon što ostanu bez roditelja koji su o njima skrbili čitav svoj život neizvjesna je. Mnoga pitanja ostaju bez odgovora zbog čega roditelji neprekidno strahuju. Svakodnevica je to i u životu prve predsjednice i suosnivačice udruge Mire Todorić, koja je i danas kao 87-godišnjakinja u invalidskim kolicima, ovisna o tuđoj pomoći, živi sa svojim djetetom koje je osoba s invaliditetom. Ponosna sam zato što smo to i zadržali tu udrugu, što samo sam tužna što mnogih već od članova invalida nema, pokojni su, mnogi su već roditelji pokojni,
to me malo žalosti, jer svima nam se bliži kraj, pa eto tako. Inače se radujem što slavimo tu godišnjicu, jer kad smo stvarali udrugu, kad smo je organizirali, nismo ni pomišljali na 20 godina. Malo je onih koji u Velikoj Gorici nisu čuli za udrugu Suncokret. Mnogi su je nesebično pružali pomoć kad god je bilo potrebno i onda kada je udruga na samim počecima imala 30 članova i danas kad ih je više od 400. Na svečanoj proslavi uručene su zahvalnice i monografija o radu Suncokreta njihovim volonterima, predstavnicima grada Velika Gorica, velikogoričkim udrugama i dosadašnjim predsjednicima udruge. Ovogodišnji mjesec hrvatske knjige u Velikoj Gorici završio je susretom s nagrađivanim hrvatskim književnikom i dramatičarom Mirom Gavranom. Bila je to prilika da velikogoričanima predstavi svoj najnoviji roman te otkrije svoje planove za sljedeću godinu. Središnji odjel za odrasle gradske knjižnice utorak je zbog književnog susreta s Mirom Gavranom bio popunjen do zadnjeg mjesta. Gavran je velikogoričkoj publici predstavio svoj najnoviji roman Nekoliko ptica i jedno nebo. Radnja s jednim dijelom događa prije 100 godina u vrijeme gladi u Hercegovini kada je Fra Didak Buntić poveo akciju spašavanja gladne djece i naravno onda ja u tom svom romanu prikazujem sudbinu jednog mladića, jedne djevojke, što se s njima zbiva. Naravno, opisujem cijelu tu akciju, veliku, povijesnu. A u jednom drugom dijelu romana pripovjedam ajmo tako reći, jednoj ljubavnoj priči koja se zbiva 80. i 90. godina prošlog stoljeća i da bi se tek potkraj romana te dvije radnje ispreplele, povezale i dobile nekakvu jednu zajedničku cjelinu. Roman je prepun emocija, a osim povijesnog konteksta, izražene su individualne snažne sudbine likova, ali i karakteristike prošlih vremena. Mislim da ovaj roman na oko se čini da je drugačiji od mojih prijašnjih, ali ima puno toga zajedničkog i sa onim romanima koje sam nekad prije pisao. Naime, i u ovom romanu kao i onim prije nastojim na čvrstoj fabuli, nastojim na jasnim likovima, na muško-ženskim odnosima, na sukusu života koji se pokušava ispripovijedati sa što manje stranica, a da opet to bude što emotivnije i što zgusnutije. Fra Didak Buntić, povijesna osoba, u ovom romanu pokretač je radnje, stoga je autor morao poštivati faktografske i povijesne činjenice, no dao si je i slobode. Neke likove izmislio, te ih uveo i dao im funkciju u životu Fra Didaka Buntića i onih koji su se nalazili oko njega u vrijeme ove velike akcije za vrijeme Prvog svjetskog rata. Tako da vjerujem da je nastao roman koji je jako, jako zanimljiv današnjim čitateljima, jer postavlja dosta pitanja o sumnji, vjeri, ljubavi, prijateljstvu, krivim i pravim odlukama u životu, a svaki čovjek dođe u neki trenutak kada radi rekapitulaciju svog života, postavlja se pitanja da li išao dobrim putem ili ne. A mislim da i književnost, i romani, i kazalište, i film tome služe da nas potaknu da svoj život nekim drugim očima pogledamo. Dijela Mire Gavrana prevedene su na 38 jezika, a u Hrvatskoj i inozemstvu imala su više od 200 izdanja. Kazališne predstave nastale prema Gavranovim dramama i komedijama vidjelo je preko 3 milijuna ljudi. Treba napomenuti da je jedini živući dramatičar koji ima festival izvan države rođenja posvećen njemu, Gavran Fest u Pragu. Početkom 2019. godine Gavran planira izdati zbirku kratkih priča, a njegov teatar Gavran sprema se za nove projekte. Mi smo evo upravo napunili 15 godina postojanja i u ovoj obljetničkoj sezoni pripremamo dvije predstave. Jedno je Doktor od životinjica, prvi igrokaz za djecu, a drugo je moja najgranija drama Sve o ženama. Upravo je u tijeku priprema za audiciju. Prijavilo se 70 glumica, odabrat ćemo 3 glumice koje će u toj predstavi svaka igrati po 5 različitih likova. Nadam se da će to biti na radost publike i da će i tu predstavu kao i naše prethodne gledatelji jako dobro prihvatiti. Ovaj književni susret suradnja je gradske knjižnice Velika Gorica i nakladničke kuće Mozaik knjiga, a susret je moderirala velikogorička književnica Željka Horvat Vukelija.
Kinološko društvo Velika Gorica u svojim redovima ima svjetsku i državnu prvakinju te državnog viceprvaka. Višegodišnji rad sa psima urodio je plodom, a nagrade su neprocjenjiva priznanja za sve ono što su do sada postigli. Nikolina Koščević i Ringo od Postića, njemački oštrodlaki ptičar, osvojili su svjetsko prvenstvo u radu pasa ptičara u Francuskoj. Prvenstvo je održano u listopadu, a Nikolina je prva žena koja je na njemu osvojila zlato. Tu se ocjenjuje samo pas, rad psa, dakle u polju. U mojoj grupi bilo je 15 parova, dakle 30 pasa. I u polju su bili... Znači, puštalo se po dva psa, moj pas i još jedan pas iz, mislim da je bio iz Holandije. Tri suca istodobno su ocjenjivala kretanje i ponašanje psa. Lovilo se na pješčanom tlu na obali Atlantskog oceana, oko borova i paprati, na izrazito gustom terenu s novim mirisima i uvjetima za pse. No Ringo od Postića pokazao se izvrsnim. Za takav uspjeh Nikolina kaže da su potrebni dobar i obučen pas te velika sreća. Kod pronalaženja divljači, podizanja, poleta, pucnja i donošenja divljači, pas mora biti maksimalno izdresiran. Nakon što je prvi dio posla obavio bez greške, potraga je nastavljena na jezeru, gdje je također bio najbolji. Posudac baci patku, pas mora sjediti kraj noge, pucač puca u zrak i onda opet kad suci odobre, ja pošaljem psa da mi donese tu patku iz vode. Ocjenjuje se i stil pasmine jer je točno propisan način na koji bi psi trebali stajati, trčati, nositi glavu, pokazivati miris divljači. Ring od Postića, uzgojen u Velikoj Gorici, bio je najbolji među kontinentalnim psima ptičarima. Osobno zadovoljstvo, veselje, potvrdu znači rada, da smo dobro radili. No osim ovog naslova, Nikolina je osvojila i treće mjesto u ekipnom natjecanju u paru sa Zoranom Postićem i njegovim psom Arisom od Postića. Također je državna prvakinja u kupu Svetog Huberta, gdje se ocjenjuje rad psa i lovca. Znači, važno je prepoznati jedinku, prepoznati između puno pasa, prepoznati jedinke koje bi mogle predstavljati, koje bi sa svojim kvalitetama, prvo su urođene osobine. Dakle, pas mora imati urođeni nagon da pronađe divljač, mora imati dobar nos, mora imati galop specifičan svojoj pasmini i sve to dalje. Dakle, puno ljudi gleda jedan segment u tom radu, a to nije dovoljno. Moramo pogledati kompletnog psa sa svim elementima da bi onda ovoga na kraju polučili vrhunske rezultate. Vladimir Mirenić i njegov 5 godina star Rafa od Postića, inače Ringov brat, prošle godine bili su državni prvaci kupa Svetog Huberta, a ove su godine vice prvaci. Pa pobjedili smo ta različita županijska prvenstva, na državnom prvenstvu smo više puta bili ekipni pobjednici i u principu uvijek smo u vrhu. Ne? To je pas naše tu turopoljske genetike. Brat od svjetskog prvaka. Nema puno slučajeva da su u legu takva dva psa. Dva psa koja stvarno u ovom momentu su sigurno u vrhu hrvatske kinologije, ako uzmemo u obzir brata i svjetske kinologije. Kinološko društvo Velika Gorica, čiji su članovi Nikolina, Zoran i Vladimir, ove godine obilježava 40 godina rada. Sva ova priznanja i nagrade najbolji su poklon društvu za okruglu obljetnicu. U sportskom dijelu kinologije imamo puno uspjeha i puno ljudi, imamo vrlo kvalitetnih uzgajivača i sve koji redovito osvajaju titule u Hrvatskoj i u Europi. Njih je zapravo teško predstaviti ovako jer ih je puno i puno ljudi rade. Ne? Segment o kojem danas pričamo i ovaj naslov svjetskog prvaka je nešto puno drukčije. Treba uložiti puno više rada i treba se puno više stvari poklopiti, malo i sportske sreće imati da bi se došlo do ovoga. I zato je ovo jedan stvarno ekstra rezultat. Uzgojem pasa Postić se bavi već 20 godina. Kaže kako je učio od najboljih, kao što su Hari Herak, Željko Peterlin, Stjepan Kenik, Dario Gmižić. Ne čudi stoga što je svjetski prvak došao upravo iz Velike Gorice. Hoće li titulu obraniti? Doznaćemo na godinu na svjetskom prvenstvu u Španjolskoj. Bilo je to sve za danas. Ako ste nešto propustili, potražite nas na portalu i Facebooku Kronike Velike Gorice. Do sljedećeg susreta za tjedan dana. S
srdačan pozdrav.